Moje ime je Melita Krolo, dolazim iz Hrvatske, a moja slimline priča počinje prije 2,5 godine. Slučajno, u razgovoru sa prijateljicom, doznala sam za soft gel kapsule i odlučila ih i sama konzumirati. U periodu od 4 mjeseca skinula sam 25 kg bez gladovanja, bez napornih vježbi i bez ikakvog odricanja. Svoje pozitivno iskustvo zato sam poželjela podijeliti sa svim mojim prijateljima u Hrvatskoj gdje radim i živim. Stoga sam odlučila kontaktirati gospođu Mariju Kostovsku i zamoliti je da dođem k njoj u goste i da upoznam firmu i sve ostale njihove proizvode. Bilo da se radi o proizvodima za mršavljenje ili o vitaminima za snagu, energiju i vitalnost cjelokupnog organizma. Stoga želim svoje pozitivno iskustvo podijeliti sa svim svojim prijateljima i poznanicima u Hrvatskoj i jedva čekam da Slimline dođe k nama. Veliko hvala Slimline Krugu.